sve da što je ovdje kaj između... E, nafrnjo. A recimo ovdje između ovih so i papar, ovih ormara, o so i papara, što je ovdje? Katja, ali ti znaš što je onaj ulaz? Koji ulaz? Ovo između soli i papra. Općina, naša. Općina. A što je nakon soli i papra, što su na tri ulaza tamo? Kazalište. Pa da, kazalište. Teatar Dubrovački. Molim vas, idemo po polako, idemo po hladu, da nas još ne uhodi. Idemo po hladu, očistite se malo, hodimo. Hodimo.